A sad ćemo se igrati pantomime! Opa, dobro. Biće vrlo jednostavno, nadam se, barem mi se tako to učinilo. Ti ćeš morati pogađati naslove svojih pjesama, a Mija svojih pjesama. Da li su u dueti uključeni u... u pantomimu ili ne? Bitno je da je naslov tvoje pjesme. Okay, dobro. Nije sad da si snimio 100 pjesama. A, dobro, pa mislim, u duetima sam i 100 snimio, ali... Biće nešto što ćeš valjda moći odgonetnuti. Naime, moraš imati barem 3 točna odgovora kako bi naše gledateljice osvojile nagradu, isto tako i Mija. Može? Okej. Okay. Da mu govorim onako koja riječ i to ili... Ne, samo pokazuješ. Aha, samo pokazuješ. Okay. Znači, ako je pjesma tipa 365, onda pokazuješ... Otprilike. Tako da. Nešto, da. Da. Okej. Okay. A vidi si iz daleka. Bravo. Da. Dobro, to ovo je bilo dobro, ovo je bilo lagano. A korijen u pjesku. Bravo! A mislim, ovo je stvarno previše dobro u ovoj igri. A zato što iščupa, mislim, logično, ajmo. Mislim, nije repa u pjesku, ali ono... Srce mi umre za njom. Ne, ljut. Kada ljubav stisne zube. Bravo. Okay. A ko je ljut srce? Ne znam, ljuto srce, to mi je sljedeći single. Ajmo probati ovo. Srce mi umre za njom. Da, okay. To je to. Lekot keđe kažeš srce i pogodio si barem jednu riječ u pjesmi. I? E, mogu se sad ona kao ustat? Možeš. Kao ona. Srce. Kao ono. Vonik ljubavi. Bravo. Okay. Isuse, 5 točnih odgovora. Super, rješava. A inače nisam dobra u toj igri. Možda nikad sa mnom nisi igrala. Moguće. Sad ćemo vidjeti. Moramo na Pictionary i to imat. Kad dođeš za u rijeku, sada je Kečo osigurao jednu nagradu, Mija mora drugu, bez opterećenja. Naslovi sa tvojih pjesama. Aha. Sunce, oblak, vjetar. Da. Bravo. Okay. Samo ovaj rad. nešto spavam, ne. Veslam. Aha, unatrag. Šta? Do posljednjeg reči. Ne. Ajme, je mogu reći 3 riječi? Ne, možeš reći 3 riječi. Daj, dobro, treća. Prva. Hodam, trčim. Cesta do sna. Bravo. Bože, dragi. Kako ću ovo objasniti? Viš, očito su moji naslovi. Moje imaju sve srce, pa jednostavno. Da. Ti si više pazila na ime pjesama. Da, sam da će neka doći do mogu iskoristiti neke stvari iz studija? Možeš iskoristiti nešto iz studija. Možda ne baš svijeću. Dobro, ali... nešto ti pršće iz glave. Ako je to tvoja pjesma, onda super. Pršće iz glave, evo, novi hit mi je Dimšić. Aha, dobro. Nekog čuvaš. Nešto ću, vatra. Sunce, oblak vjetar. To sve već imali. Svjetlo. Bože, više ja i to sunce. Dobro, idemo na sljedeće. Svjetionik. Bravo. U zadnjim sekundama. Ovo je bilo jako teško. Ovo je bilo jako teško, tako da. Do posljednjeg retka. Dobro, i? Mi? Kako ovo reći uopće? Bezimeni. Da. Bravo! Sve je pogodilo, čovječe.